Kada čovjek razumije prioritete u svojoj vjeri, kada sve poreda kako treba, onda njegova vjera bude i privlačna ljudima i on sam u njoj uživa i lagano postigne cilj, a cilj svakog vjernika je Allahov zadovoljstvo. Ja sam davno govorio u Bosni o jednoj skali prioriteta koju moraš imati u svojoj glavi uvijek kada neko djelo radiš. Da znaš gdje je to djelo na toj skali. Pa na primjer, farzovi su broj jedan i kod ženska i kod muška. Kod oženjenoga ili udate žene, farzovi, ali prema Allahu, ne može ništa prije toga doći. Ni roditelji, ni muž, ni djeca, ni posao, ništa ne može prije farza biti. To je Allahovo pravo koje mi ono, to broj jedan. Broj dva su roditelji. I kod muškarca, i kod žene dok se ne uda. Broj dva su roditelji. Kod muškarca čita njegov život. Kod ženi dok se ne uda. Jer kad se uda, njen muž postaje broj dva. A roditelji idu na broj tri. Muž je rod ženi veći od njenih roditelja. Kaže poslanik alejhiselam, ne može žena postići, dostići zadovoljstvo svog gospodara dok ne dostigne zadovoljstvo svog muža. Jer je šerijat stavio pokornost mužu na visok stepen. To je vjera. Jer ako žena želi uraditi dobro djelo, daće prednost usluzi, hizmetu mužu nad zikrom, nad učenjem Kur'ana, nad nafilama. Čak i u hadisu Buhari, poslanik alejhiselam zabranjuje i kaže ne smije žena postiti na filu, a muž je kod kući osim s njegovom dozvolom. Njegova potreba koju ima kod svoje žene je važnija od na file prema Allahu. Neka mu to gleda sa strane kada imate ljudi zikri i vadeti, ali zanemarila muža. Imate čovjeka koji zikri i vade, zanemario porodicu, zanemario roditelje. Ti njega vidiš, ne ispušta kodan iz ruku. Ali odnos u roditeljima loš. Taj čovjek je pogrešno shvatio svoje prioritete. Šta god on zaradi učenje Kur'ana, ne može oprati njegove grijehe prema njegovim roditeljima. U minusu 100%. Nemoguće. Moraš prvo uraditi, i to isto bilo sad da ja kažem tebi, da čovjek kada na fila namaza neće farzat. Može li on nakladat na filama vrijednost farzat? Nikada. Da ne kada ova četiri kjata podne smo mi kada sada ovdje. I da kanja sve do jacije na filu, nije to vrijedno koliko je vrijedno ona četiri kjata farzat koje smo kada sve imamo.